Pa evo, ja zahvaljujem gospodinu Marku Purišiću na ovoj donaciji, da je novac koji mu je plata hrvatska vlada donirao polovičnom iznosu i za Zavod za hematologiju pediatrijske klinike KBC-a Zagreb. Posebno mi je to drago što nam trenutno donacija dolazi od vjerojatno trenutno najpopularnijih Hrvata uopće i čovjeka koji je svojim nastupom na Eurosongu učinio silno za promidžbu cijele naše domove. Još jedan put mu zahvaljujem. Novac će biti upotrijebljen tamo gdje on htio. To je opremanje Zavoda za dječju hematologiju. Otvaramo ga koncem svibnja, koncem lipnja ili početkom srpnja i naravno da ćemo pozvati gospodina Purišića na otvorenje kao i ostale donatore. Vjerujem da će našim malim pacijentima, toj najvulnerabilnijoj skupini naših bolesnika, otpjevati svoju pjesmu Primitim Tagidim.